Can I pay my zakat here? Yes, of course. Excellent. Thank you. Poštovani gledalci, dobrodošli u još jedan naš video. Ovo je jedno vanredno izdanje i ovaj video dakle ima za cilj da vam dočara i približi i pokaže kako stvari izgleda zadnji dan Ramazana u Melbourneu. Mi vam se javljamo iz sjevernih predgrađa grada Melbourna gdje živi značajan broj muslimana. Preciznije, ovo je shopping centar Broadmeadows. Kao što rekao, zadnji dan Ramazana, sutra je Bajram i u ovome shopping centru ovdje je sve u znaku pripreme za taj veliki dan. Prodajni štandovi su svugdje. Kao što možete vidjeti, djevojčice već stavljaju ukrase od henje na svoje ruke. Pokloni se kupuju. Ovdje možete kupiti parfeme. A odmah neposredno ispred nas također možete kupiti marame za žene i još mnogo čega tu. Australija je zemlja koja baštini i garantuje vjerske slobode i ove reklame koje vidite, ove ukrase ovdje, nisu samo vezane za muslimane. Vi možete vidjeti širom ove zemlje slične ukrase kad su u pitanju druge vjerske zajednice. Prije 2 sedmice je bukvalno završila kineska nova godina, a za 2 sedmice nam dolazi Uskrs, koji je također velike događaje ovdje, čak je to i državni praznik. Negdje u novembru imate Diwali festival za ljude koji dolaze iz Azije, iz Indije i naravno imate Božić krajem decembra i tako dalje. Znači, zemlja vjerskih sloboda, kogod ima vjersku orijentaciju i želi da drži do nje, ovdje mu zakon to garantuje. Prolazeći kroz ovaj shopping centar, pogotovo u toku mjeseca Ramazana, a specifično zadnji dan Ramazana, više je nego evidentno da su muslimani također ozbiljan potrošački faktor. Zadnji dan Ramazana i danas se svode mnogi računi, kako ovi materijalni, tako i ovi duhovni. Sigurno ste vidjeli kroz ovaj moj video do sada nekoliko ovih štandova, ovih malih agencija, humanitarnih organizacija gdje možete uplatiti svoj zekijat i sadakatul fitr. Sad, međutim, puno muslimana praktikuje da izvrši sve obaveze prema zekijatu baš u toku mjeseca Ramazana. Mi smo ovdje ispred Human Appeal International štand i mlada sestra je ovdje. Assalamu alaikum. Can I pay my zakat here? Yes, of course. Excellent. Thank you very much. A sutra je znači Bajram, a na Bajram morate lijepo izgledati. To je naša tradicija. Ovdje imate velike trgovine, prodaju se ženske haljine, obaje i tako dalje. Žene su već tu to okupirale.
A na dan Bajrama također je pohvalno imati novu frizuru. Ovi momci tamo su također zauzeti. Pokloni se kupuju na svakom ćošku, jer sutra morate doći sa obrazom, sa poklonom, kada posjećujete majku, oca, tetku i tako dalje, pogotovo naše starije članove. Ako nekoga želite obradovati sutra sa zlatnim poklonom, i to je ovdje dostupno. Nisam pitao kako su cijene. I supermarket također je na udaru. Kupuju se namirnice, sutra je veliki dan, pravi se ručak, dočekuje se familija, gosti. Gužve su znači i ovdje u jednom, čini mi se ovo je turski, malo veći supermarket, a najveće gužve, kao što možete vidjeti, su upravo gdje se prodaje meso. Svi čekaju za meso, valjda ne može Bajram bez mesa. Može, ali je to tradicionalno svakog Bajrama na našem stolu. Evo, poštovani i dragi naši, pred sami kraj ovog vanrednog izdanja ovog videa, ispred našeg tima, ispred našeg YouTube kanala, mi zaista od sveg srca molimo uzvišenog Gospodara da primi vaš post i da primi sva vaša dobra djela. Sutra je Bajram, veliki dan, poseban dan za nas. Želimo također da ga provedete u miru sa svojim najbližima. Nemojmo zaboraviti obradovati najdraže među nama, kako ove najmlađe, tako i ove najstarije. Ponovo znači od sveg srca Bajram Šerif Mubarek olsun.